otpivaćemo jednu pjesmu, prvu moju pjesmu koju sam snimio. Ali nećemo pozdraviti nacistički kao što nam zlobnici nameću, nego domoljubni, hrvatski stari domoljubni pozdrav ćemo potrijebiti kao što smo i 91. godine bili za dom spremni, tako smo i danas, 2008. Zato ću zamoliti Damira Šomena na bubnju, neka počne pismo. A vi mu dajte jednu potporu ovako.